Pozlilo! Pridržao bih ti kosu, ali ne znam gdje su mi ruke. Ej, stani! Ana, čuvaj se! To je moja sestra! Za Arendel. Jesi li dobro? Da, jesam. Što je ovo? Trenuci zamrznuti u vremenu. O čemu si ono pričao, Olaf? O tome da je napredna tehnologija istodobno blagoslov i prokletstvo. Ne, nisam mislila na to. Ono nešto... Ono o krastavcima? Ne, ono nešto o vodi. O, da! Voda ima sjećanje. Voda od koje smo napravljeni i ti i ja. Prošla je kroz bar 4 osobe ili životinje prije nas. I sjeća se svega. Vjetar se vratio. Dražesno. Nazvaću te... Vihor. Pusti me! Hokić, baš si znate Željko. Jesi li sad bolje volje? Otac. Naš otac. Ova djevojka. Spašava ga. Ona je Nortuldra.